15. sat muke Gospodina našega Isusa Krista od 7 do 8 sati ujutro. Isus pred Pilatom, Pilat ga šalje Herodu. Isuse, Herod ti postavlja mnoga pitanja, ti ne odgovaraš niti ga gledaš, a on, zato što nisi udovoljio njegovoj znatiželji i zato što se osjeća ponižen tvojom dugom šutnjom, proglašava pred svima da si ti luđak. Stavlja na tebe bijelu haljinu i predaje te u ruke vojnicima da ti učine zla što više mogu. Šesnaesti sat muke Gospodina našega Isusa Krista od 8 do 9 sati ujutro. Isus ponovno pred Pilatom. Isusa bičuju vojnici. Isuse, Pilat te predaje vojnicima. Vojnici te vode do jednog stupa da te bičuju. Vojnici ti svlače haljine, uzimaju užad i vežu ti ruke. Zatim kroz prste na stupu provlače užad i lance oko tvoje presvete osobe sve do nogu. Krvnici uzimaju bičeve i udaraju te bez milosti. Cijelo tvoje tijelo postaje modro. Zatim dolaze još dvojca te trnovitim šibama stvaraju brazde i nove rane. Dolaze još dvojca i željeznim kukastim lancima nastavljaju bolno mučenje. Na prve udarce rastrgano i izranjeno meso se još više otvara i u komadima pada na zemlju. Kosti se vide, krv tako šiklja da oko stupa nastaje lokva krvi. 17. sat muke Gospodina našega Isusa Krista od 9 do 10 sati ujutro. Isusa krune trnovom krunom. Pilat ga predstavlja narodu. Evo čovjeka! Isusa krune trnovom krunom. Okrunjeni Isuse, tvoji okrutni neprijatelji postavljaju te na stolicu, stavljaju na tebe jedan crveni dronjak, uzimaju trnovu krunu i paklenim bijesom stavljaju je na tvoju glavu. Zatim ti štapovima zabijaju trnje u čelo, a dijelom i u oči, uši, glavu, sve do zatiljka. Krvnici žele da završi taj nesretni prizor, pa ti zatvaraju oči, za žezlo ti stavljaju jednu trsku ruku i započinju sa svojim ruganjem. Pozdravljaju te kao kralja židovskog, udaraju te po kruni, pljuskaju te i govore: pogodi tko te udario. Isus je iznova pred Pilatom koji ga predstavlja narodu. Evo čovjeka! Pilat vodi Isusa pred razjarenu svjetinu. Pilat im zapovjedi da ušute. S gnušanjem uzima 2 skuta purpurne tkanine koja Isusu pokriva grudi i leđa, diže je i glasno izgovara: evo čovjeka! Na Pilatove riječi nastaje muk. U nebu, na zemlji i u paklu. A zatim odjekne povik svih: raspni ga, po svaku cijenu želimo da umre. 18. sat muke Gospodina našega Isusa Krista od 10 do 11 sati do podne. Isus uzima križ i kreće prema Kalvariji. Već je spreman križ kojeg Isus grli i cijeliva i govori mu: križu, katedro mudrosti, samo ćeš ti naučavati pravu svetost, samo ćeš ti oblikovati junake, mučenike i svece. Križu lijepi, ti si moje prijestolje i budući da ja moram poći sa zemlje, ti ćeš ostati umjesto mene. Tebi dajem u miraz sve duše, čuvaj ih, spasi ih, tebi ih povjeravam.
Isus je učinio nekoliko koraka pod križem, spotiče se o kamenje i pada. I budući da nemaš snage ustati, tvoji te neprijatelji udarcima i guranjem prisiljavaju da ustaneš. Isuse, tvoja majka se probija kroz mnoštvo, vojnici udarcima i trnjem sprječavaju da majka i sin razmijene posljednji pozdrav. Isus vidi kako je majka ostala skamenjena od boli i samo što nije pala. Stigavši na Kalvariju, vojnici trgaju sa Isusa odjeću, trgaju i izranjeno tijelo, jer se odjeća zalijepila za tijelo. Rane se otvaraju, krv se slijeva na zemlju. Takva je Isusova bol da pada na zemlju kao mrtav. Devetnaesti sat muke Gospodina našega Isusa Krista od 11 sati do podneva. Isusa razapinju. Isusu neprijatelji zapovjedaju da legne na križ. On ih spremno sluša. Vojnici hvataju za desnu ruku, stavljaju joj čavao na dlan i čekićem ga probijaju na drugu stranu križa. Nakon što su Isusu pribili desnicu, hvataju za lijevu ruku, nasiluju istežu da dosegne označeno mjesto, pa su zbog toga iščašeni zglobovi na rukama i ramenima. Đavolskom okrutnošću uzimaju Isusove noge i toliko ih razvlače da iščašuju koljena, rebra i sve kosti prsnog koša. Stavljaju jednu nogu na drugu i zabijaju čavao bez šiljka. Vojnici podižu teško drvo križa i puštaju da upadne u rupu koju su pripravili. Isus se obraća molitvom Ocu. Oče, po ovom križu, snagom ovih bola, udijeli svima iskreno obraćanje, mir, oproštenje i svetost. Dvadeseti sat muke Gospodina našega Isusa Krista od podneva do 13 sati. Prvi sat agonije na križu. Prva Isusova riječ. Dok je Isus na križu, sunce plače i povlači svoje svjetlo. Tada Isus uzdiže svoje umorne oči k nebu i uzvikuje: Oče, oprosti im, jer ne znaju što čine. Dvadeset prvi sat muke Gospodina našega Isusa Krista od 13 do 14 sati. Drugi sat agonije na križu. Druga Isusova riječ s križa. Isus svojom samilošću dotiče srce razbojnika s desne strane koji skrušeno moli: Gospodine, sjeti me se kada dođeš u svoje kraljevstvo. Isus mu najavljuje: danas ćeš biti sa mnom u raju. Treća Isusova riječ s križa. Isuse, ti promatraš u Ivanu cijeli ljudski rod i glasom toliko dirljivim da bi ganuo i najtvrđa srca govoriš: ženo, evo tvoga sina, a Ivanu, evo majke tvoje. Isusov glas silazi u Marino materinsko srce i dalje govori: majko moja, povjeravam ti svu svoju djecu, svu ljubav koju osjećaš prema meni, osjećaj i prema njima. Sve tvoje brige i majčinske nježnosti neka budu i za moju djecu. Četvrta Isusova riječ s križa. Obješeni Isuse, dok sam na sigurnom u tvom srcu, brojim tvoje patnje
i opažam kako grčevito drhtanje prožima tvoje presveto čovještvo. Udovi ti se tresu kao da se hoće odvojiti jedan od drugoga, a ti u grčevima i najoštrijim bolovima snažno vičeš: Bože moj, zašto si me ostavio? Dvadeset drugi sat muke Gospodina našega Isusa Krista od 14 do 15 sati. 3. sat agonije na križu, 5. Isusova riječ s križa. Moj raspeti umirući Isuse, osjećaš snažnu muku, ne samo tjelesne žeđi zbog gubitka sve krvi, nego mnogo više žeđ za spasenjem naše duše. Zato skupljaš svoje slabašne snage i vičeš: žedan sam. Šesta Isusova riječ s križa. Umiruće moje dobro, snaga te već napušta, oči se sklapaju, iz njih izviru posljednje suze, predznak skore smrti, dok i jedva izgovaraš još jednu riječ. Sve je dovršeno. Sedma Isusova riječ s križa. Isuse, u isto vrijeme vidim kako otvaraš umiruće oči i gledaš svoju majku, koja nema više ni glasa ni pokreta, tolike muke osjeća. Ti joj govoriš: Zbogo majko, ja odlazim, ali te nosim u srcu, ti se brini za moju i svoju djecu. Zatim, skupivši sve svoje snage, te snažnim i gromovitim glasom vičeš: Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Dvadeset treći sat muke Gospodina našega Isusa Krista od 15 do 16 sati. Umrlog Isusa probadaju kopljem. 3. sat agonije na križu. Moj umrli Isuse, kada si izdahnuo, cijela je priroda kriknula od boli i zaplakala zbog tvoje smrti, jer te prepoznaje kao svoga stvoritelja. Tisuće anđela natkriljuju tvoj križ i oplakuju tvoju smrt. Jedan vojnik, u želji da se uvjeri da si umro, prilazi i kopljem ti probada srce i otvara duboku ranu. Isus proljeva posljednje kapi krvi i vode iz svoga srca. Isusa skidaju s križa. Isusa se učenici požuruju da ga skinu s križa. Josip i Nikodem uzimaju čekiće i klješta i skidaju Isusa s križa i predaju majci u krilo. Dvadeset četvrti sat muke Gospodina našega Isusa Krista od 16 do 17 sati. Isusa polažu u grob. Presveta Marija neutješna. Isusa prva s križa prima u svoje krilo žalosna majka. Isusova probodena glava blaženo odmara u majčinu naručju. Žalosna majko, vidim kako iznova miluješ Isusove udove i polažeš glavu uz njegovu glavu, cijelivaš ugašene Isusove oči. Raspeta majko, gledam te
i oplakujem tvoje boli koje su neizrecive. Želim cijelo svoje biće pretvoriti u jezik i glas, da te mogu sažaljevati, ali pred tolikom boli moje je sažaljenje ništa. Zato pozivam anđele i presveto trojstvo i molim da te okruže nebeskim harmonijama, svojim radostima i ljepotom i da tako ublaže i sažaljevaju tvoje neizmjerne boli, da te ojačaju u svome naručju i sve tvoje muke preobraze u ljubav. Dok kamen zatvara grob, žalosna majka ga cijeliva, plače, daje posljednji pozdrav s Bogom Isusu i odlazi.